uzeti svaki, evo tu kurirati. Dobro, hvala. Dobro, ti ćeš onda iza nas šta. Znači, da se dovorimo odmah. Vi nosite vijenac, stavite sa strane, sve je jasno. Nas tri idemo i onda svi ostali idu iza nas. Njih će isto prozvati. Kad mi tako, kad vas prozovu, onda vi stavite. Dobro? Ok. Vi sautirate, čim stavite, sve znaš. Kad truba završi, pustimo dole i važno. Da ne kompliciramo stvari, da to nije moguće. To ti je Željko, ova počne se ova ide. Poštovani dame i gospodo, nalazimo se pred ovom pločom podignutom u znak zahvalnosti poginulim pripadnicima 145. brigade Hrvatske vojske iz Zagreba. Nakon 19. veljače 1993. godine napadi srpskih snaga nisu završeni. Šire područje Novigrada do samog kraja 1993. bilo je poprište borbi nižeg intenziteta. Dugotrajna upornost koju su Srbi pokazivali bili su njihovi posljednji trzaji da ne postanu potpuni gubitnici. Kako su se u borbi za Zadarsko zaleđe i Velebit te za Novigrad i okolicu suprotstavile najbolje postrojbe sa obje strane, zaključiti je da je borba za Novigrad, Pridragu, Paljuv i Kašić ujedno bila i najžešća i najvažnija borba Hrvatske vojske. U akciji Maslanica povezani su sjever i jug Hrvatske i prvi put su u isto vrijeme korištene sve tri grane hrvatskih oružanih snaga, a manjkavosti u operaciji poslužile su daljnjem razvoju Hrvatske vojske. Molim vas da minutom šutnje odamo počast svima koji su nesebično svoj život položili na oltar domovine. Neka im je vječna slava i hvala. Počast odaju predstavnici Udruge veterana 145. brigade Hrvatske vojske Dubrava, Zagreb. Molim i predstavnike drugih braniteljskih udruga da odaju počast. Pročitat ću tko je sve danas ovdje s nama. Hrvatski domobrani Sisak, žrtvoslovno društvo, udruga Alfa specijalne policije te izaslanik koordinacije udruga Brodsko-Posavske županije. Zajedno odaje počast i 112. brigada, 7. domobranska pukovnija, Otočki bataljon, specijalna jedinica Poskoci. S nama je udruga ratnih veterana 2. gardijske brigade Gromovi i udruga ratnih veterana 2. gardijske brigade Crne Mambe. Udruga branitelja Kastav, udruga hrvatskih branitelja i dragovoljaca Domovinskog rata Primorsko-goranske županije,
Udruga dragovoljaca i branitelja Pridrage, veterani 9. gardijske brigade Vukovi, Udruga veterana Vange Pula, Udruga veterana Hrvatske ratne mornarice, Hvidra Opatija, Časnički zbor Liburnija Opatija, Udruga veterana Mali Lošinj, Udruga branitelja Cres i veterani 4. gardijske brigade. S nama je Udruga ratnih veterana HOS. Pozdrav! Vijence polaže izaslanik predsjednika vlade Andreja Plenkovića i ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda, državni tajnik gospodin Darko Nekić, predstavnici policijske uprave Zadarske te izaslanstvo Hrvatske ratne mornarice, komodor Željko Jakus, načelnik stožera i zamjenik zapovjednika HRM-a i časnički namjesnik Boris Škokić, prvi dočasnik HRM-a. Za polaganje vijenca svečanim korakom stupaj! Vijenac polaže izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora, saborski zastupnik Ante Babić i saborska zastupnica Nikolina Baradić. Za polaganje vijenca svečanim korakom stupaj!
Počast zajedno odaje izaslanstvo Zadarske županije predvođeno zamjenikom župana Robertinom Duelom, izaslanstvo grada Zadra s pročelnikom za socijalnu skrb i zdravstvo Mladenom Klancom, izaslanstvo općine Novigrad predvođeno načelnikom Josom Klapanom i općinskim vijećnicima, te izaslanstva ostalih općina i gradova. Za polaganje vijenca svečanim korakom stupaj. Zdrav! Ukoliko još netko želi odati počast, sad je trenutak. A sada će nam učenica Roza Šestak izrecitirati pjesmu Sloboda. Sloboda. Nina Novak. Sloboda je plavo nebo. Lijepa je u punom sjaju. O Bože moj dragi, blagoslovi moj zavičaj, da u njem opet se rodi tolerancija i povjerenje. Daruj nas i naše roditelje mirom, a spokojno živi u nama, oplođujući se kroz živote. I hvala Rozi, još jednom molit ću našeg župnika da predvodi molitvu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodine, usliši moju molitvu, u vjernosti svojoj prikloni uho mojim vapajima, u pravednosti me svojoj usliši. Ne idi nasuv sa slugom svojim, jer nitko živ nije pravedan pred tobom. Spominjem se dana minuli, mislim o svim djelima tvojim, o djelima ruku tvojih razmišljam. Ruke svoje za tobom pružam, duša moja ko suha zemlja za tobom žeđa. Usliši me brzo, Gospodine, dah moj već je na izmaku. Objavi mi jutrom dobrotu svoju, jer ja se uzdam u tebe. Nauči me vršiti volju tvoju, jer ti si Bog moj, duh tvoj dobri, nek me po ravnu putu vodi. Braćo i sestre, obratimo se Bogu Ocu milosrđa poniznom prošnjom za naše poginule, nestale i umrle hrvatske branitelje, za civilne žrtve stradale u Domovinskom ratu. Da im grijehe blago oprostiš, molimo te. Da im dobra djela primiš, molimo te. Da im milostivo daš pristup u vječni život, molimo te. Pomolimo se i za sve one koji trpe poradi gubitka ovih pokojnika, da ih u njihovoj tuzi utješiš, molimo te. Da ih u napuštenosti ispuniš milinom svoje ljubavi, molimo te. Da im uvećaš vjeru i učvrstiš nadu, molimo te. Pomolimo se i za nas koji smo još na putu ovog života, da nas u svojoj svetoj službi okrijepiš i uzdržiš, molimo te. Da srca naša k nebeskim željama uzdigneš, molimo te.
Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Svemogući i vječni Bože, Ti zajedno nad živima gospoduješ i nad mrtvima i smiluješ se svima za koje unaprijed znaš da će vjerom i djelom biti Tvoji. Ponizno Te molimo da one za koje odluči smo moliti i koji ili još sada žive na svijetu ili su se već preselili u vječnost, po zagovoru svih svetih Tvojih, milostivo zadobiju oproštenje svih svojih grijeha. To Te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih po milosrđu Božjem počivale u miru. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Hvala lijepa, hvala i svima vama što ste i ove godine bili ovdje na obilježavanju svima nam ove važne operacije Maslenica, te se prisjetili svih onih koji više nisu s nama. Do sljedeće godine, dame i gospodo, lijepo vas pozdravljamo, a sada vas pozivamo na zajednički domjenak i druženje. Lijep pozdrav!